Dobar dan. Nalazimo se u Galeriji jugoslovenske umetnosti u okviru stalne postavke Narodnog muzeja. Mi smo vam u februaru mesecu putem društvenih mreža predstavili sliku pored koje se upravo nalazim. To je slika Save Šumanovića iz 1929. godine pod mostom, koja je nastala u Parizu. I iako je u stalnoj postavci Narodnog muzeja izloženo 7 radova Save Šumanovića, koji zaista zavređuju da u tom broju čine izbor koji predstavlja jugoslovensko slikarstvo prve polovine 20. veka, želeli smo da se zaustavimo ponovo kraj ove slike, imajući u vidu da je upravo ona bila odabrana za naslovnu stranu kataloga izložbenog, izložbe koju je Sava Šumanović 1939. godine održao u Beogradu i tom prilikom predstavio 410 radova. Dakle, među 410 radova ova slika se nalazila na naslovnoj strani kataloga, koji izgleda upravo ovako. Katalog je naravno skromno opremljen za te prilike, ali ono što je još zanimljivo u vezi sa tim katalogom, iako se na ovoj crno-beloj maloj fotografiji ne može ni naslutiti zapravo susret neposredni sa slikom Save Šumanovića, koja predstavlja jedan naizgled miran, tako reći monoton prizor sa ulica Pariza, ona zapravo u svojim likovnim vrednostima nosi izrazitu slojevitost, kako kada je u pitanju kolorit, tako i svojom bogatom fakturom, istovremeno predstavljajući slojevitost koju nosi i jedan, može se reći, i emotivni potencijal. Sava Šumanović je također rekao da je većinu radova koji je radio tih godina izvodio najviše slikarskim nožem i da je najmanje koristio četkicu, što se zaista vidi po ovoj slojevitosti, jer ova slika zapravo je potpuno reljefna ako bismo se približili nešto bliže njoj. Iako je o Savi Šumanoviću dosta pričano, dosta još više toga napisano i s pravom i dalje slovi za jednog od najznačajnijih, ako ne među dvoje najznačajnijih umetnika prve polovine 20. veka, kada je srpska umetnost u pitanju i slikarstvo, onaj drugi je Nadežda Petrović. Želeli smo da podsjetimo na ono šta je sam Sava Šumanović govorio, odnosno napisao u izložbenom katalogu kojom predstavlja ovu izložbu. On govori o sebi, o svojoj umetnosti, o načinu na koji je živeo tih godina, smatrajući da je to sve relevantno i da želi da podeli sa onima koji njegove slike gledaju. Dakle, netipično i neočekivano za današnje vreme, Sava Šumanović piše: mesto predgovora, hoću da vam opišem kako sam radio slike koje izlažem i u kakvim prilikama sam živeo za to vreme. Posle moje potpune rasprodane izložbe, koja je bila septembra meseca 1928. u Beogradu, krenuo sam natrag u Pariz, iako teško duševno bolestan. U Parizu sam živeo od 1925. gde sam imao svoj atelje sve do moga oboljenja u mesecu februaru 1928. Tada je zimska parijska groznica učinila da sam poludeo, a preduslovi za moju bolest bili su slaba dohranjenost, duhovna premorenost i neuspeh u životu. Kako je do svih tih nezgodnih dana i godina u mome životu došlo, opisaću kasnije ukoliko to ima veze sa mojim slikarstvom. Čitav moj život u Parizu od 1925. bila je oštra borba u sebi samom protiv žalosti, sentimentalizma, te sam radio slike u vedrom tonu sa veselim koloritom. Ali sve to nije pomoglo. Predživot je bio toliko ružan, toliko ogavan i žalostan, da je dostajala jedna jaka groznica pa da svu moju odbranu sruši. Dakle, kada sam se vratio u Pariz 1928. godine, hteo sam opet da se uredim za rad, kao pre moga obolenja. Slučaj je hteo da posle 2 meseca neumorna traganja nađem po jednom novinskom oglasu da se nudi atelje zgodan za kakvu manju industriju. Uzeo sam tu ruševinu od ateljeja u najam, u njemu je bila tvornica aparata za radio prijeme, pa je moj ljubezni prijatelj i znanac, odličan parijski arhitekt, švajcarac po narodnosti, gospodin Rajst, besplatno koliko se njega ticalo, a uz relativno male troškove za zidare, stolare i soboslikare, pretvorio u veoma prijetan atelje. U tom ateljeu radio sam oko godinu dana, gde su parijske slike koje izlažem u njemu nastale. Taj atelje bio je sa svih strana visokim kućama opkoljen, kao neko dvorište koje ima stakleni krov. Toga radi, svetlo je imalo izgled mističnog osvetljenja kako imaju kad god podrumi i kako se viđa kad god i na holandskim slikama. Sava Šumanović u nastavku piše: kako sam u letu 1928. iako teško duševno bolestan počeo nanovo da slikam, i to sasvim realističkim stilom, sremske krajeve i kako su te stvari, iako su rad jednog duševnog bolesnika, bile su gledane kao potpuno normalne na mojoj izložbi 1928. u Beogradu. To sam hteo da nastavim taj stil i u Parizu. Rasveta parijske okoline, pa Normandija, kamo me je odveo ljubezni gospodin Merk, moj bivši kupac, drugačije izgledaju nego li sremska polja i brežuljci, ali za mene su ostali isti ciljevi kao i u Sremu. Naslikati ono što vidim, tako kako svako vidi, a uneti u svoj rad sve ono što se smatra najvišim u slikarstvu, ali bez napadne vidljivosti. Moram reći da kome god sam običnom čoveku te stvari pokazao, našao je da su lepe, a tako isto i veoma čuveni slikari. Beznačajni su ih nalazili da su suviše obične. Hvala vam, ostanite uz Narodni muzej.